Dobro jutro svima. Kažem dobro jutro jer ovdje sunce izlazi nešto malo prije 9 sati. Želio bih da podijelim samo dvije misli u vezi subotnoškolske pouke vjeronauke za odrasle koju ove sedmice proučavamo. Bilo mi je zanimljivo što urednici pouke su se po mom mišljenju previše fokusirali na istorijski aspekt ovih poruka 7 crkava, a nekako nedovoljno važnošću tih poruka za sve nas svakodnevno, ne samo za crkvu nego za nas pojedince. Posebno je zanimljiva naravno vjernicima naše crkve poruka upućena Laodikijskoj crkvi. No želio bih ovdje spomenuti nešto što sam prije nekog vremena saznao i pročitao i čuo, a to je jedna jako zanimljiva misao u kontekstu razumijevanja onog izraza oda si studen ili vruć. Naime, često se čuje kako bi Bog želio da mi budemo studeni više nego da smo mlaki. I onda se objašnjava idejom da bi Bog volio više da smo daleko od njega, nezainteresovani, nego da smo poluzainteresovani, nego da smo licemjerni ili slično. Ja i ovom porukom pozivam svakoga ko sluša da mi pomogne u tom razumijenju na kom još mjestu Bog naglašava da bi više volio da su ljudi nezainteresovani za njega. Ideja koju sam ja davno pročitao tiče se istorijske slike. Naime, znate da je ta voda dolazila u grad i da nije bila ni hladna ni vruća. Da je bila vruća mogla bi se upotrijebiti, da je bila hladna ponovo bi se mogla upotrijebiti. Vruća kao za utopljavanje, da kažemo, a hladna za raslađivanje, za svježinu. I taj autor kaže da je osnovna poenta te ideje korisnost i da Bog govori da će izljuvati sve one koji nisu ni hladni ni vrući upravo zbog toga što su beskorisni. Dakle, mislim da je ta ideja jako dobra i da postavlja pitanje korisnosti moje i tvoje vjere. Ona ide u istom pravcu kao i Hristovo pitanje ovcama i jarcima koji stoje sa desne i sa lijeve strane, i on u stvari postavlja pitanje da li naša religija ima koristi za još nekoga osim za nas same. Tako i poruka o Laodikeji, oda si studen ili vruć. Bog bi želio da mene prvog i svakog od nas pojedinačno upotrijebi na bilo koji način za ljude oko nas. Mislim ne da bi volio da budemo hladni u smislu nezainteresovani i daleko od njega. Naravno, kao i svaka misao, i ova je podložna diskusiji i razgovoru, te ako imate drugačije mišljenje, budite slobodni da ih podijelite. Pozdravljam vas i želim svako dobro.